skupštine. I klub SDP-a želimo izdvojiti nekoliko točaka koje smatramo vrlo bitnima na ovoj sjednici. Jedna od tih točaka je smanjenje naknada u vijećima gradske četvrti i vijećima mjesnog odbora. Tu imamo situaciju koja je posljedica prethodnog razdoblja u kojem građani na izborima biraju veliki broj ljudi u tijela mjesne samouprave, a ta tijela mjesne samouprave zato odlučuju vrlo malo toga, ako je u ičemu, po recentnim, po najpreciznijim izvještajima, ta tijela mjesne samouprave utječu na manje od 1% gradskog proračuna, a 1500 ljudi je izabrano nije. Dakle, to je sustav, to je model koji treba mijenjati i ovom trenutku idemo sa smanjenjem naknade koje je, kao što znate, država je prošle godine smanjila naknade u predsjedničkim tijelima u županijama, pa tako u Gradskoj skupštini Grada Zagreba, a naknade u tijelima mjesne samouprave u Gradu Zagrebu su veća od naknade u skupštini.